Dobar dan svima. Dakle, ideja je bila da vas dovedemo na ovo gradilište koje, kao što vidite, izgleda kao da se do sad ništa spektakularno nije desilo, osim što je srušena unutrašnja zgrade, a Saša Randić objasnio zbog čega je to učinjeno. Razlog zašto smo htjeli obići ovo gradilište je upravo zato što u zadnje vrijeme imamo dosta uputa kao tu se ništa ne dešava. Palaču šećerane smo otvorili, Muzej moderne i suvremene umjetnosti u jednom dijelu pa objekta smo otvorili i ranije. Vrlo skoro će biti otvorenje i dječje kuće koju vidite da je praktično gotova i da je roda Galeb, koji je također sastavni dio europskog projekta i projekta Europske predstavnice kulture. Dolazimo do iznosa od preko 300 miliona kuna. Да.